Dobar dan. U ovom ću vam video govoriti kao netko tko je završio informacijske znanosti, te ću vam kazati nekoliko iznimno važnih stvari u ovo vrijeme kada smo okruženi nečim nepoznatim, a odnose se na to što trebamo znati i kako da znamo baš ono što nam je važno. Da bismo to mogli, moramo biti informacijski pismeni, zato ću vam danas govoriti o informaciji, podatku, svojstvima podataka, izvorima i relevantnosti. Idemo odmah na informacije. Što su to informacije? Ukratko, informacije nam o nečemu govore nešto. Recimo, u četvrtak u ponoć su u Hrvatskoj proglasene strože mjere. Što su podaci? Najjednostavnije rečeno, podaci su broj. Primjerice, 89. Kad podatak stavimo u kontekst, 89 zaraženih koronavirusom u Republici Hrvatskoj, podatak postaje informacija. Što su svojstva podataka? Svojstva podataka pobliže opisuju određeni podatak. Recimo, 5 izliječenih. 5 je podatak, izliječenih je svojstvo. Neka druga dodatna svojstva mogu biti 2 iz Rijeke, 3 iz Zagreba. Vjerujem da vam je ova važna razlika između informacije, podatka i svojstva podataka sada jasna, pa možemo prijeći na ono što je također vrlo važno da bismo bili informacijski pismeni i da bismo znali koji nam podaci i informacije trebaju. A to je tko su izvori informacija, odnosno što su izvori. Izvori informacija mogu biti pravne i fizičke osobe. Fizičke osobe kao izvori informacije su autori određenih istraživanja, a pravne osobe su izvori informacija kad govorimo o određenim preporukama, smjernicama za ponašanje, priručnicima i svim tim stvarima kojima smo danas okruženi. Ono što je važno je to da znate tko je izvor. Jer ako čitate da u Hrvatskoj danas ima zaraženih 89 od koronavirusa, tad nije sve jedno tko je izvor te informacije. Je li to Hrvatski zavod za javno zdravstvo, je li to prijatelj Marko s Facebooka, ili je to hak Pro97 s internetskog foruma. Vodite računa o izvorima i uvijek provjerite izvor informacije. Ono što je tu još najvažnije je koliko su podaci relevantni, koliko su informacije relevantne i što je to uopće relevantnost. Relevantnost je ono što nam govori koliko je nešto za nas važno, u kojoj mjeri nešto za nas vrijedno. Pokazat ću vam to uskoro na primjeru koronavirusa, ali čisto da dobijete neku opću sliku. Recimo da kupujete cigle i zanima vas cijena cigle. Od susjeda ste saznali cijenu cigle prije 3 godine, ali ta informacija za vas nije relevantna jer vi ciglu kupujete sad, pa ćete ipak nazvati dućan i pitati kolika je ta cijena danas. Vama trebaju relevantni podaci i relevantne informacije kad govorimo o koronavirusu u Republici Hrvatskoj, gdje vi do njih možete doći. Molim te prebaci na laptop. Dakle, najrelevantniji izvor informacija je web stranica koronavirus.hr. Ovdje odmah vidimo ispod izvor informacije. Izvor ove stranice je Hrvatski zavod za javno zdravstvo. U sklopu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo djeluje epidemiološka služba, a to su oni koji se profesionalno bave zarazama. Epidemijama, pa sad nažalost i pandemijama. To je njihov posao. Oni su stručni dati informacije. Jer tko bi trebao biti stručan dati informacije o zarazama nego oni koji se zarazama profesionalno bave? Pa ne valjda onaj lik s Instagrama ili ovaj zgodan dečko s YouTube-a koji objavljuje cool video putovanjima po dalekom istoku. Znači, stručna informacija, epidemiolozi, oni koji se bave, to je ovo. Što imate na stranici, neću puno pokazivati, sami provjerite. Što moram znati o bolesti, o prevenciji, o putovanju, o školovanju, o poslu, najnovije. Ovdje imate sekciju vladine mjere gdje po sektorima, zapravo po ministarstvima možete vidjeti što vlada čini u pogledu koronavirusa danas u Hrvatskoj, koje se to stvari dešavaju. Ako kliknete na školstvo, onda ćete doći do rasporeda sati i slično. Znači, zapamtite stranicu koronavirus.hr. Poznat izvor, najrelevantnija moguća informacija o svim podacima koji se tiču virusa. Kad govorimo o školstvu, koji je to relevantni izvor informacije o školstvu? Za nas, zaposlene, to je Ministarstvo znanosti i obrazovanja, a za vas, dragi učenici i roditelji, to je web stranica vaše škole. Vi biste na njoj morali pronaći sve informacije koje su vama važne. Druga važna i relevantna stranica koju možete pronaći na webu je internetska stranica Nacionalnog stožera civilne zaštite. To je kad govorimo o Hrvatskoj. Kad govorimo o globalnoj razini, koji su tu važni izvori informacija?
molim te, prebaci. Znači ovako, kad govorimo o Europskoj uniji, ali i globalno najvažniji izvor informacija je Europski centar za sprječavanje i kontrolu bolesti. To je agencija Europske unije koja je osnovana 2005. godine, čiji je cilj jačanje obrane Europe od zaraznih bolesti. Na prvoj stranici možete pronaći podatke po kontinentima i po državama koliko trenutno ima gdje uboljelih. Kad dalje krećete sa stranicom dolje, dolazimo do epidemiološke krivolje, pojma koji se vrlo često spominje u posljednje vrijeme, koji nam je vrlo važan, kasnije ću ga pojasniti, ali samo da vidite, ovo plavo je širenje epidemije u Kini, narančasto je Europa. Vidite da se tu desio taj boom u jednom određenom periodu, tu se poduzimaju određene mjere, zato nam je važno slušati relevantne izvore, stručne informacije na koji način se ponašati da bismo tu krivolju doveli u onu situaciju koju stručne službe žele da ju imamo. Tu su samo informacije. Na ovoj stranici možete kliknuti na Situation Dashboard, to vam je ovo dolje, i kad to napravite, onda vam se otvara ova stranica na kojoj imate, dakle, dvije vrste informacija. Na toj stranici imate, prebaci, znači svi prijavljeni slučajevi, dakle ovdje gore vidite moj miš, ovdje su svi prijavljeni slučajevi, ovdje su svi obrađeni slučajevi. Opet da, na primjeru podataka, svi prijavljeni slučajevi, tu se nalaze oni podaci koje Europska agencija prikuplja sa internetskih stranica javnozdravstvenih institucija u Europi. I tu možete vidjeti različitu distribuciju po javnost bolesti, stvarno gomila podataka koji su zaista točni i ako želite tu su vam pa se s njima možete igrati. Onda imamo druga stranica, to je svi obrađeni podaci. Tu idu oni podaci koje ministarstva pojedine države šalju u agenciju. Koja je razlika? Razlika je u tome da kad dolazimo do toga, onda imamo svojstva podataka. Jesu ti podaci stigli biti obrađeni, pa ako se time želite baviti, onda možete vidjeti svojstva podataka koliko je u kojoj zemlji zaraženih u kojoj dobnoj skupini. Koliko je zaraženih muškaraca, koliko je zaraženih žena. Također imate kad govorimo o broju zaraženih, to je ova krivulja dole gdje sam sad, ova prva gore crta je Njemačka i ona vam pokazuje primjerice način širenja zaraze, u kojoj situaciji se pojedina država nalazi. Plavo su zaraženi izvan matične zemlje. Žuto su zaraženi izvan Europske unije, zeleno je lokalna transmisija o kojoj puno pričamo, tamno plavo su nepoznati slučajevi. Što je veći broj lokalne transmisije, to je zapravo manja kontrola i to je zdravstvo postaje opterećeno. Tu uglavnom možete vidjeti te svojstva podataka koja možete to pratiti. Vratit ćemo se na epidemiološku krivulju, ali za sad je to. Drugi važan izvor informacija, naravno osim interneta, tu su i društvene mreže. One su postale primaran izvor informacija, zato je tu također važno voditi računa o izvorima i relevantnosti. Facebook je pun različitih statusa, komentara, dijeljenja, svega i svačega. Čega svega? Pa tko generacije Z, a to su ovi naši osnovnoškolci i srednjoškolci, tu se uglavnom radi o glazbi, videu i filmu. To one sadrže koje oni najviše dijele i koje najviše kreiraju na svojim društvenim mrežama. Edukativni i kulturni sadržaj ih zapravo ne zanimaju. Ne zanimaju ih pretjerano. Ti mladi, prema istraživanjima koje postoje, više pristupaju Facebooku nego bilo kojoj društvenoj mreži, pristupaju svakodnevno, a neki od njih, neki od nas i više puta dnevno. Kad ti mladi kreiraju sadržaj, u većoj mjeri kreiraju na Instagramu nego na Facebooku. Zašto? Zato jer tamo uglavnom proizvode svoje slike, svoje selfije. Zašto to rade? Kažu zato jer generacija Z ima pažnju koja traje 6 sekundi. Znači on scrolla i ono što vidi, on to vidi. Pa tako većinu informacija na društvenim mrežama primaju preko statusa i sadržaja prijatelja. A većina njih, odnosno jedan dobar dio njih, što nam također pokazuju istraživanja, opis istraživanja vidjet ćete u opisu videa da i sad ovdje ne navodim, niti ne otvaraju te naslove. Sliku svijeta primaju na temelju naslova, a ne na temelju teksta u naslovu. Zato je važno, dragi kolege, dragi roditelji, dragi učenici, da vodimo računa o tome kakve sadržaje dijelimo, što objavljujemo. Je li to uopće relevantno ili smo mi ti koji nepromišljeno informacijski nepismeno doprinosimo neznanju, a time strahu i panici? Ili smo oni koji znaju na temelju kakvih informacija stvaramo
vlastitu sliku svijeta i koje informacije trebamo drugima preporučiti da bi i oni bili u boljoj kontroli nad vlastitim životom. Da budem jasni, navest ću primjer s Facebooka. Neću ga sad ovdje pokazati, ali imamo dva primjera, reći ću jednom primjeru. Jedne nacionalne dnevne novine su na Facebooku iskrsni naslov: vrijeme da prestanemo biti ovce i postavimo jedino pravo pitanje, zašto nam lažu o koronavirusu? Vi kad otvorite taj članak, prva rečenica članka glasi da odmah raščistimo pitanje iz naslova, nitko vas ne laže o virusu. Ali 6 sekundi je prošlo, ovi to nisu otvorili, njihova slika svijeta je na tome da neko laže o koronavirusu. Vodite računa o tome na koje naslove dijelite, koje informacije dijelite. Nije bezazleno. Jer ovakvi pokušaj skupljanja čitatelja u ovoj situaciji zaista su nepotrebni i moj savjet je, ne dijelite to. Bez obzira na nečije dobre namjere, imajući na umu kontekst i način korištenja društvenih mreža, vi ćete proizvesti suprotan efekt. Također je važno da osvijestite na temelju nikakvih statusa i na temelju nikakvih informacija ne formirate vlastito mišljenje, te da ga ne dijelite ukoliko to nije provjereno. Ako vidite naslov koji vam je važan, ili mislite da bi mogao biti, otvorite članak i napravite sljedeće. To je vaš zadatak iz informacijske pismenosti. Prvo, potražite datum objave. Često je strategija manipulacije da se ponovno objavljuju stari tekstovi, ali u ovom novom kontekstu te informacije koje su možda točne, postaju netočne, postaju dezinformacije ili postaju misinformacije. Druga važna stvar, je li poznato tko je autor teksta? Treće, ako se u tekstu spominje istraživanje, iznose određeni podaci, provjerite postoje li izvor tih istraživanja i tih podataka. Četvrto, važno je i tko objavljuje tekst, odnosno tko je izvor cijele priče, a ne samo autor teksta. Nije sve jedno jeste li nešto čitali na National Geographicu, na Večernjem listu ili blogu Petra Velikog, koji će vam otkriti istinu o svijetu i o virusu. Bez ove četiri stvari da napravite, sve što vidite, zaboravite. Nemojte formirati mišljenje na temelju naslova, na temelju statusa, to je neprofesionalno, to može dovesti do zablude, do širenja pogrešnih informacija, a samim time i pogrešnog postupanja. Promovirajte pozitivna ponašanja i promovirajte izvore informacija koji su provjereni. Konkretno, što zapratite na Facebooku? U svakom slučaju Hrvatski zavod za javno zdravstvo, koji donosi relevantne i najnovije podatke. Ja osobno pratim Zavod za javno zdravstvo Međimurske županije, grad Čakovec i još neke druge izvore koji su meni važni zbog mog područja na kojem ja živim i na kojem se krećem. One koje zanima više na Facebooku, u svakom slučaju savjetujem da zapratite Igora Rudana, vidjet ćete ako ne znate tko je on, vjerujem da neki od vas i znaju, možda i mnogi. Možete zaista puno pročitati o epidemijama, o virusima, o mnogo čemu vezano uz ovu situaciju u kojoj se danas nalazimo. Tu je naravno i naš znanstvenik Ivan Ivica Đikić. Moj savjet je da uvijek kad nađete određenu informaciju nastojite pročitati integralni tekst i pogledati integralni intervju, da vam se ne dogodi da određeni izvađeni dijelovi, odnosno određeni relevantni podaci, postanu nerelevantne informacije. I treće, ono da se vratimo natrag na epidemiološku krivulju. Zašto je zapravo ona važna? Cijelo vrijeme slušamo o epidemiološkoj krivulji. Radi se jednostavno o tome, radi se jednostavno o tome na koji način zdravstveni sustav može prihvatiti broj oboljelih. Ovo je članak koji je objavio Washington Post, bio je prilično dijeljen na društvenim mrežama, možda ste naletjeli na njega, ali da dalje samo to pojavimo. Nijedan zdravstveni sustav nije osmišljen zato da u istom trenutku zbrine sve građane, odnosno nikad 4 milijuna Hrvata nije isto vrijeme bolesno, niti svi idemo isto vrijeme u bolnicu i cilj je smanjiti broj onih koji trebaju zdravstvenu zaštitu da bi taj sustav normalno funkcionirao i da bi svi ostali koji imaju potrebu za zdravstvenom zaštitom mogli tu zaštitu dobiti. Ovdje imamo vrlo jednostavan prikaz, ovo je čisto da shvatite, da dobijete sliku. Bolest se širi na način da jedan zarazimo drugoga. Vidite ove točkice dolje. To može ići brže, može ići sporije. Ukoliko ide sporije, tada se već počinju pojavljivati ovi izliječeni i usporili smo rast te krivulje. Imate zgodne simulacije, ovaj prikaz gradića od 200 ljudi, nije to točno 100% brzina, način širenja, ali simulaciju imate, vidite. Ako se svi međusobno kreću, vrlo brzo smo svi zaraženi, puno prije smo svi zaraženi nego se ljudi počnu oporavljati i vidite ovu gore krivulju, sustav je maksimalno opterećen i to nije dobro za nikoga.
Imate i primjer karantene, da vam sad to do kraja ne pokazuje na koji način funkcionira karantena koja se ponekad probije, ali ono što vam je možda važnije, simulacija 100 se dešava kada četvrtina ljudi je mobilna, a ostali nisu, a to je upravo ovo smanjenje socijalnih kontakata. Vi vidite da virus se počinje širiti, u jednom trenutku se vrlo brzo počinju pojavljivati ljudi koji su oporavljeni, koji se više ne bi trebali zaraziti i koji zapravo ne mogu prenijeti virus i sustav nikada nije maksimalno opterećen ova dole krivulja. Naravno, to se dešava još sporije kada jedna osmina stanovništva na ovoj simulaciji se kreće, a ostali su statični, odnosno izolirani. Naravno, cilj cijele ove priče o kojoj sad govorimo, zašto slušati relevantne informacije, zašto slušati stručnjake, je to da tu krivulju produljimo. Govori se samo o tome, o produljenju epidemiološke krivulje, da nemamo nagli rast, naglo opterećenje. Znači, to možete pogledati. Da tu stranicu prebacim, molim te, na mene. Dragi moji učenici, dragi moji roditelji, kolege, prijatelji, svi koji ovo gledate. Sada znate što je podatak i znate što je informacija. Znate da je važno tko je izvor i znate da je važno da taj izvor bude relevantan. Pokušajte sami, prema svemu što sad znate i svemu što možete saznati, odrediti kako trenutno izgleda epidemiološka krivulja u Hrvatskoj i na koji vi način njoj doprinosite. Hvala i pozdrav.